U današnjem Celebrity Makeoveru by Boris Kosmač ugostit ću poznatu svjetsku violončelisticu Anu Rucner. Ana, dobro jutro. Dobro jutro, Boris. Hvala što si me pozvao. Znači, došla si nam iz Japana, bila si u Kini, u zadnjih jedno tjedan dana, dva tjedna, mjesec dana, tebe nikad nema doma. Da, bila sam u Kini ove godine, imala sam jedan jako lijep nastup na nacionalnoj televiziji koje je pratilo jako puno Kineza. Jako puno. Onda sam imala lijepo gostovanje sa hrvatskim turizmom, sam nastupala u Japanu, u Izraelu, u Turskoj, u Istanbulu i upravo neki dan sam se vratila iz Milana. Za sam početak Celebrity Makeovera doveo sam te u jedan krasan wellness. Evo nas u Lajfu, u Drage Žervea 1, evo nas u Španskom i sada ćemo te upoznati sa vlasnicom, gospođom Nedom Alaupović i uživat ćeš u jednom krasnom tretmanu iznenađenja. A vi ćete vidjeti o čemu se radi. Ana, evo nas u Lajfu, u Drage Žervea 1, u City, pravom jednom City and Spa, sa nama je i vlasnica i direktorica Neda Alaupović. Dobro jutro, Neda. Dobro. Što ćemo danas raditi? Danas ćemo u našoj duo prostorije gdje inače radimo, znači tretmane za dvoje, znači masaže, njegrica, opuštanja, najčešće isto u parovima, s obzirom da se tako i zove duo prostorija. Danas ćemo raditi nešto posebno što ja mislim da samo mi u Hrvatskoj imamo, a to je havajska masaža, koja je zapravo namijenjena rješavanju problema jet laga. Znači, ljudi koji često putuju, naročito, ne znam, Ivana nam je bila u Kini sada, znači mijenjaju vremenske zone. To je jedna masaža koja ih definitivno vraća, kako bi rekli, u normalu. Puno putuješ avionom i sada ćemo vidjeti kako ćeš se preporoditi. Sanja, vi ćete nam raditi tretman i pokazati o čemu se radi. Hoćete li koristiti neku posebnu, možda kozmetiku? Koristit ćemo ulje badevo, znači bazno ulje koje smo pomiješali sa uljem gospine trave. Idealno ulje za njegu kože zbog velikih promjena što se tiče i same temperaturnih razlika i kod pritisaka u avionima. Koža u principu ostaje dosta dehidrirana pa smo na taj način to iskombinirali da je ujedno i nahranimo kožu. Predlažem da krenemo s tretmanom, a ne da mi ćemo se malo prošetati po wellnessu. Može? Idemo! Lajf je najpoznatiji i prvi zagrebački wellness. Da, evo, mi se trudimo da od Lajfa napravimo jedan pravi mali zagrebački spa, znači koji će ljudi prepoznati kao mjesto za opuštanje. Evo sada konkretno sjedimo u našoj spa zoni u kojoj ja volim raditi nekakve ženske dane, dane za parove, znači da klijenti dođu ovdje, da se spuste u tople napitke u našim saunama i krenu na masaže i tretmane. Čime se najviše možete pohvaliti? Našim lijepim prostorom, naravno maksimalno profesionalnom i kvalitetnom uslugom,
kozmetikom Pevonija Botanica, koju smo mi evo prvi u Hrvatskoj prepoznali kao jednu kvalitetnu kozmetiku s kojom isključivo radimo. I individualnom pristupu klijentu, naravno, to je danas jako, jako bitno. Mogli ste evo upravo vidjeti i tretman koji se radi na našoj Ani. Dok ona uživa, ja ću te, Nedo, još pitati, osim tretmana imate i razne aktivnosti. Šta nam još možete? Da, znači radimo, osim ženskih večeri, radimo takozvane, recimo, isto ladies night ili proslave djevojačkih večeri. Mogu se napraviti male proslavice rođendana, znači ovdje u spa. Znači, općenito da to postane na jednom mjestu koje će ljudi prepoznati za svoje opuštanje. Ono što još radimo, recimo, su naše ajurvedske, prave ajurvedske masaže, taj stretching, imamo lijepu prostoriju gdje radimo sada, naš kineziolog radi i vježbe jedan na jedan. Znači, vježbe i za korekciju kralježnice, a i za ljude koji dođu pa bi malo htjeli svoje tijelo dovesti u formu. Pa još uz tretmane, uz naše LPG aparate i tretmane Pevonija Botanica kozmetikom, da upotpune to sve. Ana, kako je protekao cijeli taj prekrasni jako tretman? Jako sam se lijepo osjećala, opustila, sjajno, zaista, super, super. Live za tebe ima još jedno iznenađenje, ne da o čemu se radi. S obzirom da nam je Ana danas uživala na našoj jedinstvenoj havajskoj masaži i pričali smo da je bila u Kini i sad mi je malo prije rekla da opet putuje, znači pripremili smo još jednu havajsku da se opusti, da se navikne kod nas opuštati. Hvala lijepo. Evo, Ana, izvolite. Puno hvala. Tek, hvala. A mi ostajemo i dalje u live-u, krećemo sa šminkom i našom službenom vizažisticom Nikolinom.